Konceptualni umjetnik Brođanin Ivan Šeremet i dalje je najzastupljeniji autor koji izlaže izvan Slavonskog Broda posljednjih 15 godina. Ali valjda zato ja do sada nemam ni jednu službenu izložbu u gradu u kojem živim. Službena izložba podrazumijeva katalog i kustosa. Unatoč vječnoj borbi umjetnika sa sustavom, Šeremet je na suvremenoj umjetničkoj sceni konstantno prisutan još od 80-ih godina. Tome u prilog ide i činjenica da su upravo njegovi radovi odabrani za veliku skupnu izložbu hrvatskih umjetnika koja će u travnju predstaviti najveće autore Hrvatske 80-ih godina. Meni je posebno drago što je to i glazba, i književnost, i kazalište, i likovnost, performansi, moda. Jako sam zadovoljan što su moj rad opisali kao relevantan za taj period hrvatske umjetnosti, bogate, tako kažu. U kalendar gostovanja ovog autora već početkom idućeg mjeseca trebala bi se dodati još jedna značajna izložba. To je izložba u Zagrebu, Institut za suvremenu umjetnost. Kad kažem trebala, onda mislim na činjenicu da i kustosica Janka Vukmir i ja očekujemo participaciju matičnih gradova. U svibnju Šeremet najavljuje gostovanje u Zagrebačkoj galeriji Prozori, a u Osječkom muzeju likovnih umjetnosti priređuje u lipnju monografsku izložbu. Nakon toga promocija monografije i predstavljanje Šeremetovih radova uslijedit će u galeriji Collegium Artisticum u Sarajevu. Njegov status puno veći u nacionalnim nego lokalnim okvirima potvrđuje niz samostalnih i skupnih izložbi u uglednim hrvatskim i europskim galerijama. Izdvaja se i njegov kustoski rad jer je u Slavonski Brod doveo više od 100 značajnih umjetnika iz Hrvatske i nekoliko europskih zemalja. Ali upravo mi je to bio razlog da me se optuži iz uprave galerije. Dakako, ja ću nastaviti svoju priču, ostati u plamenu umjetnosti, uz čistu umjetnost, zapravo nije nimalo jednostavno. Naročito kraj onih koji svoj status grade hodom po utabanim stazama. Jer takav je jedini put onih pravih istinskih autora koji umjetnički razmišljaju svakodnevno, a ne tek od prigode do prigode.